Neki dan ovdje bilo napisano čovjek iz naroda Perovićan. Ko je kome, ko je iz naroda? To je njegovi neki narod. Ali moj je narod puk, a on to nije najavio da bude puk narod. On je najavio naroda, koji je njegovi pijuni što idu s njime okolo. E, ali u mene su ljudi, znači, iz puka, iz cijelog grada, a ne samo što on najavio, na koji su to. Samo njegov uži krug, znači, prijatelja ti narod. A moji će biti općenito cijelo, i Lapad, i Gruž, i Motovjena, i Mokošica, i Župa, i Kona, znači svi. A ne sami, ali on nije najavio koji. A ja sad sam rekao, znači da svi dolaze u tu kombinaciju. A neko što rekao, to je znači samo njegov uži krug, znači to ne valja, to nije u redu. Dobro, ja mislim da, bez obzira koliko je već skupio potpisa gospodin Picula, neće imati problema s podrškom puka. Amo reći puka da se ne miješa sa Vičanovim narodom. Tako, jer to narod, to je narod je puk. Yes. Ali on je to krivo, krivo tuma, jači tuma, on je rekao narod, ali svoj narod. Znači samo njegov krug uši, to nema. A meni je cijeli, znači narod, puk, cijelog grada i van grada. To je velika razlika. Evo, dragi gledatelji, došli smo do konca naših 45 minuta, nećemo biti napasni i agresivni pa vas maltretira dva sata sa praznim pričama, nego nastojali smo ovih 45 minuta predstaviti onima koji ga ne poznaju, gospodina Vlaha Radovčića Piculu, i pružiti mu šansu da predstavi osnovni kostur, osnovne smjernice svoga programa. Vjerujem ovih narednih 30 dana, što predizborne, što pred kampanje, što kampanje, da će biti još prilika susreste s Vlahom i sa njegovom ekipom. Vlaho, evo na kraju, evo, nekakvu poruku svojim biračima. Mojim biračima i cijelom puku Dubrovačkom i okolici, ne samo pojedincima, ko što su ovi, ja se neću ne krivo izglasi, nego cijelom puku i van puka i cijelog grada i van Dubrovnika. Cijelo znači Dubrovačko županstvo. I zahvalio se Dubrovačkoj televiziji na ovom prijemu, jako smo lijepo primili i vjerujem da ćemo u buduće lijepo surađivati. I hvala još jednom. Eto, dragi gledatelji, postoji mogućnost da za sljedeću festu Svetoga Vlaha naš gradonačelnik bude imao ime. Hvala vam i doviđenja do sljedeće Grčka.